Većini u Hrvatskom saboru koja nam je ukazala povjerenje da postanemo po treći put Vlada Republike Hrvatske nakon današnjega predstavljanja programa i novih članica i članova Vlade. Čestitam svim kolegicama i kolegama koji su dobili ovo povjerenje Hrvatskog sabora i sada nakon prisege i usvajanja programa nastojat ćemo, kao što smo to učinili u proteklih 8 godina, predano raditi u interesu hrvatskog naroda, svih naših sugrađana, našeg gospodarstva, povezanosti domovinske iseljene Hrvatske i realizirati program na temelju kojeg smo dobili i povjerenje hrvatskih birača. Današnja rasprava mislim da je na neki način zrcalila svu ovu atmosferu u izbornoj kampanji, pa čak i ovim postizbornim tjednima, ali na kraju se sve dogodilo upravo onako kako smo i predviđali i očekivali. Zahvaljujem i našim partnerima, domovinskom pokretu, strankama koje su zajedno sa HDZ-om bile na našim izbornim listama, tu mislim na Hrvatsku socijalno-liberalnu stranku, Hrvatsku narodnu stranku, Hrvatsku demokršćansku stranku, Hrvatsku stranku umirovljenika, gospođu Marijanu Petir, zahvaljujem i gospođi Vučemilović, zahvaljujem i predstavnicima, zastupnicima nacionalnih manjina koji su danas glasali za povjerenje ovoj vladi. Mi ćemo, kao što smo to učinili u proteklim godinama, nastojati opravdati to povjerenje svojim radom. A kakav je osjećaj vama osobno ući u treći mandat? To do sad niti jednom hrvatskom premijeru nije pošlo za rukom. Pa naravno da je to velika čast, veliko zadovoljstvo. Puno smo uložili u vremenima velikih kriza i rada, i energije, i truda. Nastojali smo sačuvati socijalnu koheziju, istodobno ostvarivati strateške ciljeve koje smo sami zacrtali. Kao što sam rekao danas u uvodnom govoru, iza naša dva mandata ostalo je nekoliko velikih strateških postignuća koje Hrvatsku dugoročno čine boljom. Prije svega su to i članstvo u šengenskom prostoru, i europodručju, i europskom stabilizacijskom mehanizmu. To su zasigurno i Pelješki most, to je i LNG terminal, to su i Rafali koji čuvaju Hrvatsko i kopno, i nebo, i more. To su veće plaće, i to prosječne plaće od 500 eura, minimalne plaće 103% narasle u našem mandatu, medijalne 60%, mirovine 60%. Mislim da smo u krizama sa ovih 7,2 milijarde paketa pomoći osigurali da kroz te krajnje nepredviđene okolnosti, mislim i na COVID i na posljedice ruske agresije na Ukrajinu, energetsku krizu, ekonomsku krizu, socijalne pritiske, inflatorne pritiske, nastojali činiti zaista sve da niko ne ostane po strani.